Godine vrtimo drugu filmsku rundu, to je revija kratkometražnog hrvatskog filma koja se odvija 26. do 28. svibnja u Osijeku. U glavnom programu imamo preko 30 kratkih filmova, mahom nagrađivanih, koji su već vidjeli festivala i u inozemstvu i kod nas. Uz to imamo specijalan fokus na scenaristici kao profesiji koju smatramo da je početna točka za stvaranje filma, te edukativni program. Nadamo se, povedeni prošlogodišnjim odličnim odazivom publike, evo, nadamo se da ćemo ponoviti to lijepo iskustvo. Na rundi je bilo stvarno odlično, gledala sam puno dobrih filmova. Posebno mi je drago što sam sudjelovala zapravo u vođenju radionice o pisanju scenarija. Imali smo 10 polaznika koji su kroz ova 3 dana zapravo kroz teorijski i praktičan način stjecali različita znanja o pisanju scenarija. Nadam se da su uspjeli barem donekle osjetiti što to znači scenaristika i što to znači biti scenarist u Hrvatskoj, da su dobili neki dojam filmske priče. I najiskrenije se nadam da sve ove priče koje su oni razvijali ovdje, koje smo mi radili s njima, da će u jednom trenu u budućnosti nastati kao prije svega konkretni scenarij, a nakon toga i filmovi. Ima puno ideja, puno inputa se daje što kako i vrlo je onako otvorena rasprava. Godišnji glavni program filmske runde broji više 30 filmova. U njemu prikazujemo nagrađivane profesionalne filmove. Jedan od njih je, na primjer, pobjednik Zagreb Film Festivala Mliječni zub Saše Bana. Između ostalog prikazat ćemo i Ježevu kućicu po prvi puta u Osijeku. Uz to u studentskoj rundi imamo već nagrađivane kratke filmove koji su obišli i svijet i Hrvatsku, te se nadamo da će publika podijeliti naše zadovoljstvo i užitak. Ambijent je predivan i mislim da bilo kakve takve intervencije, ajmo tako nazvati, u javnim prostorima su potrebne mladim ljudima, prije svega stanovnicima grada, i na bilo koji način da se širi nekakva pozitivna energija, pozitivna vibra, kultura i film, mislim da uvijek može uspjeti. 20 godina se u gradu nije napravio nekakav normalan film o gradu, kakav je grad, kako ljudi razmišljaju o njemu i tako dalje. Osjekana kao nova riječ u hrvatskom riječniku znači kad se nađu Osjećani i pričaju o gradu Osijeku. Filmska runda je zamišljena ne samo kao trodnevna revija, već postoji cjelogodišnji program edukativnog karaktera te autorskih večeri u kojima obožujemo mlade nadolazeće filmaše, predstavljamo ih osječkoj publici te ih pozivamo da dođu ih priupitati sve što ih ikad je zanimalo o stvaranju kratkih filmova. Grad koji ima bogatu filmsku povijest i čini mi se filmsku sadašnjost, evo tu je Dalija,
čitav niz studenata, barem na našoj sadašnjoj akademiji koji su iz ovog vašeg grada i nadam se da ćete stvarati ne samo kratkometražne, već i dugometražne filme. Evo, hvala vam lijepo i uživajte u ovom lijepom filmu. Runda je nevjerovatno važna, ja sam je prošle godine podržao kad je još bila recimo tako po ovima i sad vidite ovdje kako to sve skupa buja, moram priznati to fantastično. S druge strane, vidimo u njoj zapravo zametak nečeg puno, puno većeg, vidimo u njoj zametak toga da se čitava tvrđa možda pretvori u filmski onako nekakav generator, tvrđa u kojoj su se snimali filmovi, tvrđa u kojoj su se snimale serije. Često mi to zaboravimo iz nekog razloga, nam to nije važno, mi je to jako važno. I ovakva stvar zapravo može biti samo neki poticaj da se krene i u budućnost sa time. Osijek koji ima filmsku povijest, kako ima malo koji grad u Hrvatskoj, Osijek koji ima Ignjef Rheintalera, jednog od najvažnijih producenata uopće od svih ovih naših prostora. Dakle, takav Osijek, Osijek u kojem je rođen Josip Hala koji radi neke vrlo važne filmove, pionirske filmove u Zagrebu, dakle Osijek koji može sutra otvoriti muzej filma, a da se pretjerano ne trudi koliko je važan, dakle taj i takav Osijek je bio stavljan sa strane, sad se napokon vraća, filmska runda je ponovo krenula skener prema Osijeku i mislim da Osijek sad mora obilato vratiti to, ne samo filmskoj rundi, nego i ljudima koji žele film u Osijeku, grad Osijek to mora vratiti prije svega financijama, a mislim da su ljudi koji rade rundu, onda znači šta će s tim raditi.